Nova pravila za Zapadni Balkan sada znači da će i u budući, kao što je bilo već od 2016. godine, svi oni koji su zainteresovani za rad u Njemačkoj moći doći u Njemačku bez poznavanja njemačkog jezika, bez kvalifikacije, dovoljno je samo da imaju ugovor o radu i moći će raditi. Dakle, bila je zabrinutost u Njemačkoj nakon usvajanja novog zakona o useljavanju stranaca, da li će olakšice za zemlje Zapadnog Balkana biti ukinute, jer novim zakonom se reguliše nešto sasvim drugo. Međutim, evo, Zapadni Balkan ponovo dobija jedan pozitivan signal i radnici sa Zapadnog Balkana dobijaju još veći ugled ovdje u Njemačkoj. Radnici sa Zapadnog Balkana su zaposleni u skoro svim branšama. Međutim, statistički gledano, najviše ih radi u građevinarstvu, koje, iskren da budem, nije značajno pogođeno pandemijom koronavirusa ovdje u Njemačkoj, kao što su ostale grane. Nakon toga slijede medicinska struka, dakle njegovatelji, njegovateljice također su tu, a kada je riječ o novom kontingentu, on će se odnositi negdje oko 25.000 godišnje. Međutim, to je što se tiče zvaničnog ulaska preko Zavoda za zapošljavanje, preko raznih agencija također dolazi veliki broj ljudi. Međutim, bojim se da će biti teško ustanoviti koliko će zaista u buduće dolaziti radnika iz zemalja Zapadnog Balkana ovdje u Njemačkoj, jer ne smijemo zaboraviti da veliki broj ljudi već ovdje radi, tako da će i rodbinske veze dosta imati veliku ulogu, da će ljudi i privatno dolaziti kod svoje rodbine koji će im nalaziti poslove ovdje, tako da će zaobilaziti i razne agencije.